Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori sestra Judita Čovo, školska sestra Franjevka. Prvih devetnaest redaka u Bibliji koje danas slušamo u mislom bogoslužju riječi govori o stvaranju neba i zemlje. Nadahnuti pisac uvodi nas u ugođaj susreta sa svijetom svjetlosti vode, kopna i mora, plodnoga razovrsnoga zelenila, svjetlila na vodu nebeskom. I mi smo zaista kao i pisac psalma 104. što nam također podastire današnje bogoslužje potaknuti da zato Boga blagoslivljamo i da mu zahvaljujemo za izvore što žubure među brdima i poje sve živo, što daje te niče trava za stoku i bilje na korist čovjeku i vino i ulje i kruh, mjesec i sunce. Jednostavno poželimo preslušavati takvo izvješće u Božijem dijelu čistoga stvorenoga svijeta za čovjeka, da se odmorimo od svakodnevnih izvješća i napisa protiv čovjeka i stvorenoga svijeta. Još više, da se osvrnemo na zbiljni svijet svoje okoline i svakoga dana iznova, u zahvalnosti Bogu, otkrivamo njegovu ljepotu i korisnost. Upravo je tako radio Sveti Franjo Asiški. Upijao je i uživao ljepotu svoje umbrije dok je bio u snazi. Pa ljepota stvorenja nije ga napustila nikada je njegovo tijelo posve zatajilo, čak i očinje vidom. Tada je na osobit način hvalio Boga s tim stvorenjima i zbog tih stvorenja. I o tome je svome narodu i svima nama u baštinu ostavio svjedočanstvo i poticaj u dragulj spjevu pjesme stvorenja franjosićki je proniknuo da čovjek iz stvorenja mogu ne samo prijateljevati nego se izbratimiti, jer su svaki u svome redu obnovljeni i otkupljeni u isusu kristu ozdravljeni duhom isusa krista čovječanstvu se danas postavlja pitanje želi li doista otravljivati i čuvati život imajući u vidu genetičke malverzacije ratove trgovinu ljudima anoreksiju uništavanje i poremećaj ekosustava sustava i tako redom vjerojatno Malo se tko ljudi po svijetu ne izjašnjava pripadnikom neke vjere ili vjerovanja, a opet preuzetno se začinje i tvori zlo. Ne preza se ni pred ubojstvima onih koji stanu u obranu siromašnih, porobljenih i opljačkanih. Primjerice, prema papinskoj agenciji Fides, u protekloj godini samo među misionarima, svećenice, redovnice, redovnice, lajci, ubijeno ih je 24. A mnoštvo neznanih patnika koji trpe zato što su kristovi vjernici tvrdi ista agencija. Podacima o nasilju i umorstvima diljem svijeta zasuti smo svakodnevnim vijestima. I nama kršćanima isto tako postavlja se pitanje, želimo li čuvanje i ozdravljivanje života, vlastitoga i svoga bližnjega, kao i života na kopnu i u vodama. U čudoredno iznerađenome svijetu prepoznajemo li ljekovitost evanđelskih načela o ljubavi i poštivanju, o raspoznavanju znakova zdravosti i nezdravosti u vlastitome biću i domu u okolini. Isus Krist jučer i danas isti je i uvijeke. Tim smo poklikom i tom svješi uvođeni u novo stoljeće i tisućljeće. Jesmo li ga već zaboravili? Vjerujem da nismo, pogotovo ne oni zatečeni neimaštino nepravdama, bolestima, kao ni oni koji zagrizaju u radost i nadu, žalost i tjeskobu ljudi svoga vremena, da svi budemo više očovječeni i okristavljeni. Pa i kada se stvoreni svijet pobuni protiv čovjekovih nedjela, onaj bolji dio čovjeku i čovječanstvu, pojedinci i skupine, osjetljivošću Boga ljubavi, trse se očuvati veličinu čovjekova dostojanstva i zdravost stvorenja tomu služe i dani koji tijekom godine proglašuje crkva i međunarodna zajednica. Tri su takva dana obilježena samo u prva četiri dana ovoga mjeseca. Dan posvećenog života, svjetski dan močvarnih područja, dan života. Bilo jutrom, bilo večerom, kliknimo s psalmistom. Kako su brojna djela tvoja o Jahve, sve si to mudro učinio. Puna je zemlja stvorenja tvojih.